Poštovani čitatelji i gledatelji portala Dnevno BA, srdačno vas pozdravljamo iz jedne uistinu zanimljive i mogu reći lijepe lokacije, a sa nama danas u društvu gospodin Vlado Marušić, predsjednik udruge razvojačenih branitelja Županije Zapadnohercegovačke, isto tako gospodin Borislav Brzica, tajnik ove udruge koja je u posljednje vrijeme bila dosta jako aktivna, a njihove aktivnosti su na kraju krajeva, možemo i to tako definitirati, kulminirale u Sarajevu gdje je nedavno održan jedan događaj koji se nažalost izrodio kasnije u incident, ali evo svemu više će nam reći naši akteri današnjeg razgovora. Gospodine Marušiću, kao što vidimo najbitnije vi ste živi i zdravi, znamo da su vam prijetili gore u Sarajevu, bacit će vas u Miljacku, nisu vas bacili, ali evo možda ste se dobro skrili ovdje u ovom predivnom krajoliku. Pozdrav čitateljima i slušateljima portala Dnevno BA i najvjerojatnije široki info koji prate aktivnost udruge razvojačenih branitelja od početka, na čemu im se zahvaljujemo. Kako je rekao Daniel, u Sarajevu je bilo gusto. No, krenut ćemo redom kako je došlo do takvih situacija, odnosno do takve situacije. Može se početi s bilo koje strane, međutim, ljudi vole znati uzroke i posljedice događanja. Znači, prema dogovoru koordinacije udruga razvojačenih branitelja iz rata, Armije Bosne i Hercegovine i HVO-a, razvojačenih branitelja Županije Zapadnohercegovačke, mi smo u kupljeću se dogovorili kako ćemo podržati naše predstavnike kada bude zasjedanje zastupničkog doma parlamenta, gdje će se odlučivati o točkama rezolucije branitelja. Svaki put prije ikakve sjednice mi smo održali sastanak i dogovorili se ko će ići predstavljati naše zahtjeve u zastupničkom domu. Tako je bilo i prije 18.4.2018. u Sarajevu, a tako je bilo i 23.5.2018. Prije 18.4. mi smo se dogovorili da u parlament Federacije Bosne i Hercegovine uđe 3+3 predstavnika. 3 predstavnika armije koordinacije i 3 HVO-a. Mi smo došli tog dana u Sarajevo 18.4. što su mediji zabilježili i tada nam je također onemogućen ulazak u parlament našim legalno i legitimno izabranim predstavnicima 3+3 od strane dijela branitelja armije Bosne i Hercegovine iz takozvanog kampa heroja u Sarajevu i udruge razvojačenih branitelja boraca, zaboravljenih branitelja boraca iz Ljuškova, na čelu s Dragom Grbavcem. Tada smo s njima pokušali raspraviti, bila je blaža retorika 18.4. Pokušali smo raspraviti o čemu se radi, pa oni nama ne daju ući u parlament. Mi smo cijeli dan vodili s njima neke pregovore, da bi konačno po zahtjevu Vjekoslava Dragoje mi ušli u jedan kafić, naši predstavnici njihovi, gdje smo dogovorili da u parlament uđu 2+3 predstavnika, naša 2 i njihova 3, kako bi prezentirali naše zahtjeve rezolucije branitelja. I to je bilo dogovorno. Međutim, kad smo mi izišli zajedno s njima da uđemo u parlament, s obzirom da unutar takozvanog šatora istine i boraca iz Ljubuškog, ja ih moram zvati borci, nisu to branitelji više za nas, došla je neka druga frakcija koja je rekla kako opet ne možemo ući u parlament. Pojavili se neki novi likovi njihovi, unatoč tome što smo mi s njihovim predstavnicima dogovorili. Naši branitelji su zastali i sačekali. Mi smo pustili njih, oni su izgleda tog dana čekali da im se pojavi Boto Darinko, predsjednik podružnice Ljuškog, da bi on ušao kao predstavnik njihov u parlament zajedno sa njihovim predstavnicima, a gdje je nama opet onemogućeno. Mi smo se vratili u kafić i razglabali što ćemo učiniti. 2 do 3 puta zapovjednik specijalne policije je dolazio meni i rekao da je u parlamentu odlučeno, kad oni obave razgovor, njihovi predstavnici, da ćemo ući i mi. Međutim, naši predstavnici. Međutim, pošto su oni ušli u parlament, 3-4 sata su debatirali u parlamentu, naši branitelji su odlučili povući se i reći kako ćemo se mi pismeno obratiti parlamentu sa zahtjevom za održavanje sjednice. I mi smo dostojanstveno, kako smo i došli, tako i otišli. Da bi se nama javilo između 18.4. i 23.5. pismenim putem, za što ja imam dokaze, kako će biti sjednica 23.5.
I mi smo opet prije te sjednice odredili naše predstavnike i gdje smo odredili kako će u parlament ući Vlado Marušić, predsjednik udruge Zvijezdaški bend i HVOŽDH, Vjekoslav Brzica, tajnik naše udruge, Borislav Brzica, prostite, i kako će ući Irhad Ramić Kiro. Skupili smo se tog dana opet na Košovu i krenuli dostojanstveno pješke sa transparentima i zastavama prema parlamentu. Međutim, kad smo dolje došli, vidjeli smo da je to usijano do neba. Atmosfera je usijana. Već nešto na neki način pripremljeno. Već pripremljeno, a reću vam kako je pripremljeno. Znači da ljudi, čitatelji i slušatelji znaju. Znači kad smo mi pješke krenuli dostojanstveno, nas otprilike 200 armije i HVO-a, razvojačenih branitelja, mi smo primijetili kako ispred kampa heroja u Sarajevu kreće velika kolona s desnom stranom prema parlamentu. Dakle, oni su nas čekali da se mi pojavimo od Koševa, da bi oni ispred nas išli tako da bi nama bilo onemogućeno da se primaknemo parlamentu. Ja uopće ne znam koliko je njih bilo u tom trenutku kod parlamenta, ali glavnina njihovih snaga je krenula upravo onda kad smo mi krenuli kraj sjedišta bivše vlade Federacije Bosne i Hercegovine u Alipašnoj 41, tako da nas onemoguće da se mi primaknemo parlamentu. Kad smo došli parlamentu, ja sam sa svojim ljudima krenuo direktno u grotlo pakla. To otvoreno kažem javnosti, jer nisam osjećao nikakav strah, nikakvu odgovornost, nikakvu bojažljivost, jer idem sa svojim ljudima, svojim braniteljima da prezentiramo naše zahtjeve u parlamentu. Isto kao i prošli put, 18.4. ispred nas staje određena skupina iz kampa heroja na čelu sa takozvanim sultanom, ne znamo ni prezime, koji je meni rekao pred ljudima... Samo da pitam, pošto se u zadnjih par dana pojavilo to ime sultan, je li se ta osoba ranije na tim vašim sastancima, dogovorima, pregovorima pojavljivala ili je to neka nanova osoba? Ne, ovako, pojavom kampa heroja u Sarajevu pojavili su se i neki novi likovi. Dakle, kamp heroja, svi znaju da funkcionira, ima 90 mjeseci i taj sultan, još neki likovi pojavili se tada. On, dakle, nije prošao ni dio onoga što sam prošao ja i moji suradnici u borbi za rezoluciju branitelja. Od kad su se oni pojavili u kampu heroja, oni su napravili neki jaz između braniteljske populacije armije i HVO-a, između armije i armije, tako da sam opet ja, zahvaljujući našim suradnicima, tražio i sa Dragom Grbavcom i Franjom Hrstića da pomirimo strasti među njima, među armijom Bosne i Hercegovine. Imali smo neko sastanaka u Kupresu, u Vitezu, gdje su bili predstavnici kampa i ovi naši, i gdje smo mi to uspjeli izbalansirati od prilike. Jer bilo je tonova svako razni. Međutim, između kampa heroja i HVO-a nije bilo neki tonaliteta povišeni, ali je bilo između armije. I mi smo to uspjeli izbalansirati, čak smo bili u šatoru u jednom sastanku gdje je dogovorno da se održi, da se blokiraju federacija 28.2.2018. a svi smo svjedoci šta je se dogodilo toga dana. Dakle, i ja sam bio i predstavnici kampa heroja, zaborni borci i naši predstavnici 28.2. u Sarajevu i od tada kreću ova nemila događanja. 28.2. to smo mi, dragi Grbavcu, rekli, napomenuli, rečeno je ovako, imamo za to svjedoke. Kako će se blokirati Federacija Bosne i Hercegovine, ukoliko ne zakažu sjednicu do određenog roka, na način blokada prometnica, graničnih prijelaza, institucija i stranaka. Drago Grbavac je tada rekao, mi ćemo blokirati Bijaču i Goricu. Ja sam to čuo i naši ljudi, međutim, ja nisam se oštao na to njegovo izlaganje iz jednog razloga osnovno. Što sam ja i Vjekoslav Dragoja, naš predstavnici, željeli da naši ljudi odluče što ćemo to i kad ćemo to blokirati. Ne mora biti neminovno Gorica. I mi smo nakon toga održali sastanke u našim podružnicama gdje su ljudi većinom glasova odlučili da se neće blokirati Gorica, već ćemo ići dostojanstveno prosjedi u pokretu i gdje smo došli do vlade gdje nas primio ministar Begić i tako dalje. Nakon toga oni nas nazivaju borci iz Ljubuškog, izdajicama, kukavicama, plaćenicima i tako dalje. Čak se čulo povremeno da vas nazivaju ljudima od povjerenja gospodina ministra Mladena Begića, kojeg ste sada spomenuli, da ste u nekom dogovoru s njim, da imate suradnju, pa evo što možete o tome reći, o tim prozivkama. Mi smo ih tražili da nam daju neki dokaz, međutim nismo dobili nikakav dokaz. Ali evo da mi sami kažemo. Ovako, znači ja sam poznat da iste sekunde govori naši ljudi ono što odmah vi pitate. Znači nema tu mišljenja. Što se tiče Mladena Begića, ministra branitelja,
U početku naše borbe bilo je disonantnih tonova na relaciji za borbe branitelja boraca i njega i nas. Jedni drugima smo govorili neke stvari neprimjerene. Manje ja, više drugi, ali kako je situacija odmicala dalje, Mladen Begić, ministar, je nama rekao, pobrali ste simpatije u ljudi, što je istina. Zaista smo pobrali simpatije, ti borci, ti branitelji među kojima sam bio ja. Međutim, nakon ovih događanja, šta je bilo, mi smo nastavili razvojačeni branitelji suradnju sa ministrom Begićom, koji je zadužen za dopunska prava branitelja u županiji Zapadno-Hercegovačkoj. A dopunska prava branitelja, ljudi moraju znati koja su. To je pravo na zapošljavanje, samozapošljavanje, stambeno zbrinjavanje, liječenje, jednokratne pomoći, kvalifikacija, doškolovavanje. I u tom smislu s njime smo napravili određene sporazume gdje ćemo tražiti od našeg ministra da putem javnih poduzeća, institucija utječe da se naši branitelji zapošljavaju, liječe i jednokratne pomoći. Moram reći otvoreni karat ljudima da sam ja preko našeg ministra isposlovao, ja i Dragoje, neki naši suradnici, da neki naši branitelji, njih do 10, dobije zdravstveno osiguranje jer nisu bili osigurani po drugom osnovu. Na desetine branitelja ministar Begić je pomogao jednokratnim pomoćima sukladno njegovim mogućnostima koje su minorne u odnosu na Sarajevsku županiju. Znači, čovjek se ravna prema svojim mogućnostima. Što se tiče zapošljavanja, samo zapošljavanja, i tu nam izišao susjed na način da je zatražio svi javni poduzeća spisak koji su to branitelji zapošljeni pod jednakim uvjetima. Dobio je neke odgovore, neke nije. Uglavnom, što se tiče ministra Begića, mi u ovom trenutku, razvojačeni branitelji HVO-a, nemamo neki zamjerki na njegov račun, imamo neku suradnju i koju planiramo nastaviti dalje za naše branitelje koji su u krizi, koji su na rubu socijalne i ekonomske isključivosti. Znači, što se tiče njega, suradnje s njime, ona je isključivo bazirana na pomoći našim braniteljima sukladno zakonu o dopunskim pravima branitelja u županiji Zapadno-Hercegovačkoj. Ništa više, ništa manje. Nikakvi plus ni minus, tajni pregovor, ništa od toga. Vraćamo se malo na ova događanja u Sarajevu, gospodine Brzica. Vi ste također bili gore sudionik tih događaja. Kako ste vi doživjeli sve što se događalo tog dana? Iskreno da budem da počnem razgovor tako, nisam, kaj pamet mi nije bilo da ću moći to doživjeti na neki način među svojim ljudima, da će odnosi takvi biti kao što su bili. Sami dolaskom onaj, u Sarajevo, ja smo i Vlado bili zajedno i dogovor je bio da na neki način budemo tamo svi na jednom okupu, da poznavajući situaciju od prošlih puta, imali smo slične smo imali scenarije i Vlada insistira da mi uđemo, da uđe Vlada i stvari naše komponente, dogovor, znači ja i Vlado i Kiro i s tim da i tamo onaj određeni drugi ljudi. Vlada je stvarno uporno govorio, prije svega mi imamo dokument, papir koji nas štiti, parlament nas treba primiti. Međutim, oni jednostavno nisu ni gledali ni mene, toliko koliko su gledali Vladu. Znači, sve što bi ja njima kazao i skrećao pažnju da je to vrlo loš način na koji se oni ophode, oni bi stalo govorili, vi ne mene tići, da bi Vlada u jednom trenutku rekao, pokazao dokument, kazao, mi imamo dokument, mi moramo ući prema ovom dopisu. Oni bi rekli, vi nemojte ući, Vlada je u tom trenutku rekao, zašto mi ne možemo ući, imate li vi jedan dokument koji je potkrijepljen da je drukčije. Oni su rekli, vama ne daju ljubušaci, mi kažemo koji ljubušaci, oni kažu gospodin Drago. I Darinko, jel u tom trenutku Drago Grbalac? Oni nisu s nama, oni su u pozadini i to je liči na jedan scenarij. Kao oni su jedni gumene vinašce, dole ne idu oni puno naprijed, a mi smo tu, a znadu, oni znadu u prilike u kom to sve pravac iđe. Pravac je bio samo da se omogući Vlada da uđe u parlament. Međutim, u jednom trenutku Vlada je, pošto vidi da to iđe u cirkus, oni ušao je u područje tamo gdje su otežena jedna granica. Vlada je ušao tamo, ja nisam ni prvi par minuta ni bio uz Vladu. Međutim, da bi meni Vlada nestao, ja da bi mi bacio pogled tamo neka guža oko Vlade, ja sam odmah došao, prima ja nemam pravo ući tamo, ja sam ušao, nisam se bojao, jednostavno. Međutim, sve je išlo ka tome,
naguravanje na vladu, pokušaj udaranja. Ja sam bio sa strane da ne bi neko zlo nekom nanio, jer vidi već i iskali. Jeste li osjetili strah u tim trenucima? Ipak ste vi, vaši ljudi, bili na neki način manjina tu, a tolika, znači, razularena jedna masa u tim bar trenucima na takav način reagira govoreći da će vladu baciti u Miljacku i ne znam što ste još sve govorili. Strah je postaje, strah kao zdrav čovjek, svaki ima strah, međutim to je bilo nešto veće, nešto jače od samog straha. Jednostavno je, mora se biti smiren, dostojanstven, gleda šta se u datom momentu može učiniti. Jedino šta sam mogao je ići za vladom, na neki način ga štiti, da mu ne bi neko nešto nanio loše, što je u tom trenutku vrlo, vrlo lako bilo ostvarivo od strane njih u pogledu kako se ponašaju, šta se prije sve govore. Tu su bili specijalci prije svega da... Kako su oni reagirali? Oni nije bilo vrlo malo, bilo njih desetak. Vlada je sa svojim postupcima pomogla specijalcima, jer i oni su bili u sličnoj situaciji od jednom kao je vlado. Međutim, u jednom trenutku oni su rekli vladi kao da bi dobro bilo da uđe u kombi. Vlada je rekao, ja koji sam bio tu, ja sam rekao, zašto, ne treba nama kombi. Mi, ako je došlo do toga da budemo kamen spoticaj, mi ćemo se povući. Zašto vlado niste htjeli u kombi? Toliko njih oko vas napadaju, vas hoće svašta nešto, možda bi vam u kombiju bilo ljepše u tim trenutima. Ovako, gospodin Brzica je rekao ono što je on vidio. Međutim, sad ja sam dužan nastaviti događanje kad su meni rekli da se ne može ući, taj sultan rekao njihov predstavnik kao prva njihova crta obrane, a Drago i Boto i Ljubušac su bili uz parlament. Oni su sve znali što se ovamo događa, ali ovaj je sultan bio prva crta njihove obrane. I on je rekao, samo priko mene mrtvog možete ući u parlament. Možda je rekao i u jednini, možeš. Međutim, ja ne mogu promatrati nas u jednini kad smo tri određena službeno da uđemo u parlament. Ja sam rekao, nema problema, vi ne dajte, ali ja ću zamoliti specijalnu policiju da nas službeno sprovede. Mi imamo službeni poziv od parlamenta, potpis Esad Bašagić, predsjednik odbora za branitelje Zagrebačkog doma koji nas je pozvao službeno u parlament. Ja sam ušao u ograđeni prostor specijalaca i rekao njima da nas provedu unutra službeno, jer radi se o krupnim stvarima. Kako sam ja ušao u parlament, najviše od svega me je iznenadila jedna činjenica. S unutarnje strane ograde u taj ograđeni prostor nadiru Ljubušaci, udruga zaboravljenih boraca iz Ljubuškog. Sve te likove, ja znam, njih je bilo 5-6. Naprosto zanimljivo, to sve moji suradnici iz bivših prosvjeda, iz bivše udruge, to je branitelja boraca, gledaju u mene izobličenih lica, zapjenjeni, psuju, vrijeđaju, izdajniče, plaćeniče, ne šuć i već se približavaju. Ja se nisam bojao, nego malo mi nije bilo jasno. Kako ja vidim da se to događa, ja se lagano vratim prema traci, prema našim braniteljima koji je tu bilo, da im reknem da nam ne daju da uđem. Dok sam ja razgovarao sa našim tu braniteljima, specijalcima, jedan iz Ljubuškoga, i zamahnuo štapom, nećemo govoriti ime, to njemu ne služi na čast, nosi štap, mlađi branitelj, da me udari u glavu. Ja ne znam kako je se dogodilo, on je mene krznuo štapom, malo ništa se nije dogodilo, hvala Bogu. Jer da je se dogodilo, tada bi padale mrtve glave u Sarajevu, to vam ja kažem, otvorni karata, ali Bog je htio, pa nije. Oni nadiru sa svih strana, specijalci kojih je bilo oko mene 3-4 u tom trenutku, a tamo dalje, kako je rekao Dragoja, još 5-6, ovaj, Brzica. 5-6, ja procijenim u trenutku kako je najbolje povuce. I ja lagani koracim, pođem tamo, oni mi govore, pa uđite u kombi, tamo javili, ne, neću ući u kombi, iz razloga nisam nikom ništa kriv, nego ako je bolje, što je rekao Brzica, mi ćemo se povući i ja sam krenio. Međutim, kad sam ja krenio prema Miljacki, tada sam začuo pouke, ubijte ga, obacite ga u Miljacku, izdajniče, plaćeniče. Posjetilo me to na Golgotu Isusove muke. Iako je to neusporedivo, niko se ne može usporediti sa Isusom Hristom, ali ja sam u tom trenutku osjetio, bit ću linčovan, obješen, a ne znam zašto. Ne znam zašto, iako će Ljubušaci se naslađivati danas s time kako ti dobro znaš zašto, ali doćemo do te točke nakon ovo što kažem. I ja sam lagano krenuo pored Miljacke i John samom i da sam ja telefonski putem pozvao naše branitelje da pođu, da se vratimo, jer bit će mrtvih glava. Vi, niko to ne može znati što je se događalo, jer jedan je od pripadnika armije Bosne i Hercegovine mene zgrabio za košulju ovdje, gdje sam ja samo lagano ruku odgurnio. Nisam vrijeđao, nisam govorio, nisam se protivio, nisam bježao.
kad sam ja krenuo prema Miljaski zajedno sa specijalcima, sa svih strana su počeli pripadnici armije iz kampa Heroja i Ljubušaci prema meni i ja sam ocijenio da je najbolje rješenje lagano poći prema našem odredištu. I zajedno samo je bio svo vrijeme Borislav Brzica i gdje su specijalaca njih 5-6 stalo sa svojim štitovima kraj Miljaske kako ne bi ovi jurnuli za nama. I na čemu se ja opet ovaj put zahvaljujem pripadnici specijalne policije i federalnog MUP-a jer su bili sačuvali prisebnost jer stvar je mogla vrlo lako izmakriti kontroli, falilo je milimetri. E sada, telefonskim putem, usput, u razgovoru s našim ljudima koji su još neko vrijeme ostali ispred parlamenta, dobio sam informaciju kako predstavnici Ljubušaka, nisam čuo da je Drago Grbovac, bit ću pošten, Franjo Hrstić i još neki govore kako sam ja plaćenik HDZ-a, plaćenik vlade federacije, da bi meni cijena tog dana narasla s 5000 na 20000 maraka. I upravo zbog tog plaćeništva, tog izdajništva, ja sam bio osuđen na smrt. Na mene je u Sarajevu, to javno govorim, bio izvršen pokušaj ubojstva. Dobro. Spominjete Ljubušak, skoro 5 godina zajednička vaša borba ima kako je krenula njih iz Ljubuškog, vas Širokog Posušja Gruda. Sjećam se kada je bila ta osnivačka sjednica udruge Zaboravljeni branitelji u Grabu kod Ljubuškoga. I vi ste tu bili, i ja sam bio. I znači, prošlo je toliko vremena i što je se moglo dogoditi u ljudima, na stranu sve i da jeste nekakav izdajnik, plaćenik, da se diže ruka na čovjeka s kojim su toliko toga prošli u tih 5 godina, ipak to nije malo razdoblje. Znači, vraćamo se u 28.2. kad su naši branitelji članovi odbili blokirati Goricu. Iz razloga nismo željeli blokirati ljude, promet usluga, vidilo je se gore na Bradini kad su oni 28. radili, gdje su ljudi proklinjali kolonama kilometarskim, proklinjali branitelje na onom ledu da su ih zaustavili. Nakon toga, kad smo mi to odbili, 18.4. rekli su nam čak predstavnici kampa Heroja kako neće ni oni više blokirati granice i puteve iz razloga da to nije dobro zbog ljudi. Sad, što je se dogodilo u glavama Ljubušaka? Dogodilo je se to što je vjerojatno ta taština u njima, poglavito u Dragi Grbavcu, toliko jaka da ne mogu podnijeti da neko od njih ode. A ja ovim putem kažem da smo mi od njih definitivno otišli. Ne u smislu oživotvorenja provedbe implementacije rezolucije branitelja, ništa se nije promijenilo u svezi rezolucije branitelja, već je se promijenilo samo u modalitetima kojim mi idemo. Da bi dobili mi potvrdu toga, nakon 28.2. njihovih laži, obmana, prevara, blaćenja preko portala Ljubuški info, mi smo sazvali sastanak u Čitluku 1.3. gdje su bili svi predstavnici HBŽ-a, HNŽ-a i ŽZH Zaboravljenih branitelja boraca. I gdje smo mi njima rekli kako više nećemo ići skupa i kako ćemo osnovati, promijeniti naziv udruge i tako dalje. Na tom sastanku bili su i Drago, i Boto, i Franjo Hrstić. I gdje su oni pokušali uvjeriti ljudi kako sam ja lažni predstavnik udruge Zaboravljeni branitelji Županije Zapadno, Hercegovačke. A ja sam ih slušao šta govore. Da bi ja ponio sa sobom dokumente, zapisnike sa sjednice iz Gruda od 2015. Na kojoj su bili i Drago i Franjo još 15 ljudi iz 4 općine. I gdje je odlučeno, pošto je Drago Grbovac postao međuvremenu predsjednik udruge Zaboravljenih boraca na nivou države Bosne i Hercegovine, bilo je logično da neko preuzme na nivou Županije Zapadno Hercegovačke i odlučeno je da ja budem taj predsjednik. Donesene odluke, zapisnik i ja ga ponio i pokazao ga ljudima u Čitku. Dragi Franj, mislite da su išta rekli? Ništa nisu rekli. Ante Leko, moj dopredsjednik koji je izabran, je javno njima tu rekao, vas ste obojica digli ruku za vladu Marušića. Ja sam mislio da smo time zaključili to blaće. Međutim, nismo. Sutradan u medijima, vašem mediju, Drago Grbovac izlazi sa dokumentom i pokazuje rješenje ministarstva pravosuđa i uprave kako je on još uvijek predsjednik na nivou Županije, što je istina. A ja sam to u Čitluku rekao. Istina je, Drago moj, da si ti ostao na papiru. Međutim, moraju ljudi znati, Drago i ostali, javnost, da je zapisnik i odluke Skupštine Županije jače, starije. Znači, ja sam mogao promijeniti sebe
u ministarstvo pravosuđa i uprave kad sam god htio. A znate zašto nisam promijenio? Zato što mi Ljubušaci nisu dostavili osobne iskaznice o promjenama. I mi smo pratili tu sjednicu u Grudama, sjećam se i zabilježeno to kada ste vi... Ali drago je sutradan opet izišao i rekao, on je tajnik službeno udruge za borbene branitelja Širokog Brijega, podružnice Širokog Brijega. I to je meni završilo sve. Sva je meni tada priča završena. Ja to nikad ne bi uradio nikome. I da bi kasnije krenulo to zlo koje se hrani. A ja sam upravo taj čovjek koji nikad ne želim hraniti zlo. Meni su ljudi moji, nakon čitluka, nakon svega, nakon njihovog blaćenja, rekli, Vlado, nemoj se oglašavati, nemoj odgovarati, jer zlo se hrani zlom. Zlo se hrani lažima. Zlo se hrani čak i ako odgovaraš na laži. Zlo se hrani nasiljem i odgovaranjem na nasilje. Mogli su ljudi primijeti da sam ja neko vrijeme šutio, nisam dao nikakva priopćenja, ni kolumna, nisam pisao ništa. Ne da me to pogodilo, jer su mi ljudi moji rekli, Vlado, nemoj se oglašavati. I da bi konačno došlo do toga Sarajeva 25. gdje sam ja izdajnik i plaćenik. A ovim putem sad ja javno pozivam, opet ne Dragu, nije rekao, a on ne klikne ljudima zašto to nije rekao. Franju, Veljka Vukojevića i ostale. Nek javno kažu ko je mene platio, kad me je platio, u ime čega me je platio i neka pruže dokaz. Tog trenutka kada pruže dokaz, ja ću javno reći da sam izdajnik i sam plaćen. Ukoliko oni ne dostave dokaz i ne kažu, nek tada branitelji procijene da su Drago, Grbovac, Franjo i ostala ekipa iz Ljubuškog mene ni kriva ni dužna osudili u Sarajevu na smrt. A ja sam njima u Sarajevu zapjenjenim licima iz kampa heroja i Ljubušaka. Nekoliko puta John mi je svjedok i Bog mi je svjedok pitao, ja sam plaćenik izdajnik, imate li ikakav dokaz za to? Pokažite mi ga. Kad ja to kažem, oni jednostavno tona nestane. Samo reknu, nećeš ući. To je njih odgovor. Da. Evo, pitat ćemo Johna. John je gospodin Brzica za one koji ne znaju, ali kod svojih kolega poznati kao John. Pa evo i mi ćemo vas tako osloviti sa Johne. Što dalje možemo očekivati, koji su daljnji koraci, koje će udruga razvojačenih branitelja HVO-a u ŽZH podnijeti i kako ćete nastaviti svoju borbu? Pa, mislim da ćemo mi nastaviti borbu u smislu da ćemo biti sa svojim ljudima u kontaktu, da ćemo održavati sjednice i da ćemo oni biti na neki način što sve prave ljude. Nova situacija već kakva je, ona je takva. Mi ćemo djelovati na županiji našoj i opet ćemo te ljude na neki način. Gospodin Vlado je baš prije na par minuta je kazao, dobro rekao da ćemo mi s našim ministarstvom i sa županijom Zapadne Hercegovine oni djelovati na taj način da ćemo vidjeti te prioritete naših ljudi, takvi su oni, stvarno ima ljudi koji su potrebna je pomoć, bez obzira na vas sva dešavanja, mi smo uvjerili, mi znamo da Vlada nije kriv, mi stojimo zato da mi ćemo Vladu stavati to i bit ćemo u tim borbama, samo mislim da ćemo se sada više posvijetiti našim problemima. Oni ovdje, jer imamo stvarno puno problema, imamo da su ljudi zapušteni, imamo ljudi obitelji, rećemo gdje po troje ispućena na birovu, među kojima sam ja sam i moja žena i moj sin stariji koji je okšao sam studij, završao srednju školu, otišao na biro, četvrti mi sin studira. I imamo slične situacije, imamo i prije svega kod ljudi koji imaju neke određene bolesti, gdje je financijska strana nije baš sjajna. Znači on je mogućnostima koje mi mognemo i sa našim ministarstvom i sa gospodinom Begićom koji je izlazio nama u susret, jer čovjek nas primi, danas je to veliko i ono, iz onoga što on nama izlaga vidi se da je čovjek voljan pomoći i to je nama za sad jedna nada. A ovo što se tiče, se vraćam na rezoluciju i to, mislim da
Mislim da konačnici pravda će pobijeti, mi to moramo dobiti. To je svaka evropska zemlja i svi u svijetu zemlje poznato je da su oni to prema svojim ljudima riješili. Znači da se ne vraćam opet, da spominjem opet borački dodatak, da spominjem opet onaj... Evo, ne znam, na kraju, Vlado, htio bih vas pitati, prošlo je već tjedan dana tog događaja u Sarajevu do 23. svibnja. Jeste li u međuvremenu možda stupili u kontakt s nekim od ovih ljudi, vaših dojučerašnjih prijatelja iz Ljubuškog? Jeste ili niste? Ne, ni s kim nisam stupio u kontakt, niti su mene oni zvali, a Drago Grbovac, njega pozivan, znači on je kao predsjednik koji je na svakom sastanku govorio da je Bog ljubav, milost i praštanje, i da on vjeruje u Boga kao što i ja vjerujem. Ako je Bog ljubav, milost i praštanje, trebao bi Drago zovniti mene i pitati, Vlado, onaj, pa nisam ja znao da si ti bio onaj, životno ugrožen. A ja jesam bio životno ugrožen, gledam u medije i govorim, stvar je mogla izmak kontroli, nisam primijetio da je se Drago Grbovac svrštao i rekao, pa Vlado, nije u redu da si ti bio životno ugrožen. A što se tiče daljih planova, pošto je gospodin Brzica kasnije se uključio u igru, ja sam vam to dužan reći, naše dalje planove. Možda ljudi mene ne znaju. Ja nikad ne odustajem sa svoga puta. Mogu me samo ljudi ubiti. Ja sam 5 godina u rezoluciji branitelja. Borim se od prvog dana sa ljudima, ovako i onako, na prosjedima. Nikad nisam odustao, bilo je svega i svačega. Trošio sam zadnje novce u svoje obitelji, svog djeteta, svoje supruge. Putovao sam s Dragom Grbavcem, sa autima rentakara koji su uglavnom oni plaćali, jer oni su bolje stajali od mene, to sam zna. I usput smo nekad pojeli, nekad nismo pojeli, većinom i nismo pojeli. Uglavnom, ne odustajem. A što se tiče naših daljih planova, nedavno je objavljen moj video link od 18.4. gdje sam ja rekao neke riječi. Rekao sam kako se borimo za dva zakona. Zakona s vojačnim braniteljima, udrugom poslovnog značaja, u koji zakon imamo namjeru gurat mi s našim zahtjevima, braniteljski dodatak, registar branitelja, da bi 23.5. nakon što smo mi otjerani silom, ušli predstavnici Darinko Boto i Drago Grbovac i još neki iz armije, i da bi im parlament ponudio ono što sam ja rekao 18.4. To ljudi neka znaju. Moje riječi od A do Ž. Međutim, ta ekipa koja je ušla u parlament su ušli sa sasvim drugim zahtjevima. Oni su isti prividno, ali nisu isti. Oni su ušli u parlament da ih se riješi braniteljski dodatak, registar branitelja i da se prestane financiranje udruga. A kada njih neko upita kako mislite to sprovesti, nisu znali. A ja i naša udruga upravo smo ponudili način kroz dva zakona i kad se to ubace dvije točke od dva zakona, mi imamo sve odgovore na ta sva pitanja. Što ste pitali, brzo se naša dalja na borba ide ovako. Znači, besmisleno je da ja ili neko od naših branitelja u ovoj konstelaciji odnosa idemo u Sarajevo. To je besmisleno. Pred parlament i u parlament. Ali naša borba ide ovom stazom sada. Ja sam do sad djelovao mandmanski u ime zaboravljenih boraca iz Ljubuškog na zakon o udrugom poslovnog značaja, o zakonu o razvojačenim braniteljima. Napravio sam poseban lex specijal zakon o braniteljskom dodatku. Tako ću raditi i u buduće, ali ne više ni za kakve borce i branitelje, već za razvojačene branitelje. I tvrdim vam, imam za to dokaze, neki amandmani koje sam ja pisao su već prošli u zatvorskom domu, proće i dalje. Ne moram ja fizički nazočiti Sarajevu sjednici. Znači, naši amandmani će proći i zastupnici u tom domu će razmotriti dobro te zahtjeve, ali upamte, ide se onom stazom koju sam odredio ja zajedno sa svojim braniteljima iz armije i HVO-a. To je prvo amandmansko djelovanje na ponuđene zakone gdje ćemo mi, što je rekao Brzica, konačno morati dobiti braniteljski dodatak da se uradi registar branitelja, odvoji borbeni i neborbenog i riješe pitanje financiranja udruga i ostaloga. A što se tiče druge razine, na području županije, rekli smo, borimo se preko ministarstva za opska prava, idemo oštrom borbom da branitelji naši malo poprave svoj, ne malo, puno poprave svoj materijalno zdravstveni status. I treća razina na koju djelujemo je Ministarstvo branitelja Republike Hrvatske. Tomo Medved, gdje smo bili par puta nazoči sastanci gdje se borimo za naše branitelje u teškoj situaciji svakoj, da im se pomogne i na taj način. Na tri razine djelujemo još žešće, još jače. A Ljubušaci, borci i armija, neka oni idu svojom stazom. A što se tiče mjesec dana tajminga, što su im sad dali razvojač ovi parlament Bosne i Hercegovine, to je čisto bacanje prašne u oči. Opet su ih prevarili, opet su ih iznevjerili.
doće i taj proći mjesec dana, ali nek ljudi malo vode računa, izbori dolaze u 10. mjesecu. Evo, neka se krene u raspravu o ta dva zakona, ti borci i ta iz kampa heroja, vidjet ćemo šta će ponuditi zastupnicima. A zastupnici parlamenta svake države traže sljedeće. Ako tražiš neke novce, ti moraš znati komu pripadaju, koji je to iznos, na koji način ga misliš namaknuti. A njihova je retorika upravo drugačija. Drage Grbavca i boraca, je ovakva retorika. Neka i oni nađu, nije to naša briga. Međutim, drago Grbavac poručuje novim putem i svi drugi branitelji u federaciji moraju znati ako traže novce od federacije, ministarstva branitelja, da i oni moraju namaknuti. Oni moraju predložiti gdje se nalaze. Nema njih sad za sad u proračunu, ali ova udruga, znači sam ja čelu, ima za to odgovor. Isto tako, ovi jadni branitelji iz kampa heroja i borci iz Ljubuškog traže da se prestane financiranje udruga i u općinama i županijama i u federaciji. Koliko su naivni. A niko ne može narediti iz federacije i države Bosne i Hercegovine, općini Širokom, gradu Širokom Brijegu, županiji Zapadno-Hercegovačkoj i svim drugim županijama da prestanu financirati udruge. To je isključiva volja skupština, općina, gradova i županija. A znate ko bira zastupnike? Bira i narod. Dakle, i drago Grbavac i ja, mi smo izabrali one skupštinare u Ljubuškom i u županiji koji kažu ovako. Ne damo mi naše obitelji poginuli i zatočeni. Naše dragovoljce, naše PTSP-ovce, naše ratne vojne invalide. A oni upravo traže da se i njima ukine financirati. Koliko su naivni. Oni mogu samo tražiti da se prestane financiranje udruga na nivou federacije. I to je Slavko Bukvarić kao je rekao, obećao da će da već ne financira udruge s područja federacije do donošenja ovog zakona. Ali samo uz napomenu, naša udruga, ja imamo sve odgovore na ta pitanja, ali nećemo javno iznositi jer primijetili smo nakon Sarajeva 18.4. 25. kako se pojedini borci iz Ljubuškog, iz kampa heroja vole kiti tuđim pen. Ništa, mi vam svakako želimo uspješan nastavak vaše borbe. Borba očito se nastavlja i dalje traje i neka na kraju krajeva bude plodonosna. Biće. Hvala još jednom na razgovoru. Imamo.